Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti o nesanici i negativnom utjecaju nesanice na vaše zdravlje. Danas preko 50% osoba ima kroničnu nesanicu, što je nevjerojatno, sve vezano za ovaj loš život, konzumiranje lijekova, prehranu, generalno sve ovo utječe da mi smo tu danas gdje jesmo, veliki broj osoba ima nesanicu, ali želim da saznate, ako ne znate kako se nesanica liječi, kada traje dulji vremenski period, on će prije svega utjecati na vaše mentalno zdravlje. Nedostatak sna može povećati razinu stresa i anksioznosti, a također povećava rizik od razvoja depresivnih simptoma. Nesanica može pogoršati postojeće mentalne poremećaje. Osobe sa kroničnom nesanicom često imaju poteškoća s koncentracijom, pamćenjem i donošenjem odluka. Ova moždana magla može utjecati na obavljanje svakodnevnih aktivnosti. Nedostatak sna može učiniti osobu osjetljivom na stres i dovesti do promjena u raspoloženju, uključujući povećanu iritabilnost. I to je onaj aspekt kronične nesanice koji vi svakodnevno vidite, a djeluje na funkciju vaše psihe, vašega mozga. To svi doživljavate jer ne znate kako se prirodno i sigurno liječi sama nesanica. O tome sam puno puta pričao na mome kanalu. Drugi bitan aspekt će biti vaše fizičko zdravlje. Kronička nesanica može oslabiti imunološki sustav, čineći osobu podložnijim infekcijama i samim bolestima. Nedostatak sna povezan je sa povećanim rizikom od hipertenzije, srčanih bolesti, moždanog udara i drugih kardiovaskularnih bolesti. Kronična nesanica može narušiti ravnotežu hormona koje reguliraju glad, poput leptina i grelina, što može dovesti do povećavanja tjelesne mase i povećanog rizika od samog dijabetesa tipa 2. Vi kada imate kroničnu nesanicu čak povećavate značajno rizik od nastanka raka. Prije 50-100 godina, da ne govorim stotinama godina unatrag, mi smo spavali 2 do 3 sata više nego danas. Spavanje vam djeluje, ne znam, to je da jednostavno objasnim vam. To je kao da imate mobitel i kada vam je mobitel potpunosti ispražnjen, vi ga uključite u onaj punjač da ga napunite. Kad napunite mobitel, on bude funkcionira super. Tako i vaše tijelo je potpunosti prazno na kraju dana, njemu treba san da se ono napuni. Kad dobro se naspavate, kao da ste napunili na mobitel. Kada se ne naspavate, ujutro doživljavate sve ove same probleme. Isto tako možemo reći, osobe sa kroničnom nesanicom često pate od izraženog umora tijekom dana, što može ometati njihovu sposobnost za obavljanje osnovnih zadataka. Nesanica može smanjiti prag osjetljivosti na bol, što može dovesti do povećane percepcije boli. Nedostatak sna smanjuje koordinaciju i refleksne sposobnosti, što povećava rizik od nezgoda i ozljeda. Osobe koje ne spavaju dovoljno imaju povećan rizik od nesreća u prometu, što može smanjiti pažnju, sposobnost reagiranja na samo vrijeme. Ono što itekako dobro znate, nesanica katastrofalno djeluje na hormone. Zato kao što sam malo prije govorio, ne samo na psihu, na bilo koji aspekt vašeg tijela. Prije svega katastrofalno djeluje na funkciju nadbubrečne žlijezde. To je ona žlijezda koja se nalazi nama iznad bubrega, koja aktivno svakodnevno u naše tijelo ubacuje specijalne hormone kao što su kortizol, adrenalin, noradrenalin i slične vrste hormona. Vi kada oni dođu u disbalans, posljedica disbalansa ovih hormona nastaju svi ovi poremećaji, a to itekako želite promijeniti. Isto tako možemo reći, nedostatak sna može smanjiti sposobnost obavljanja svakodnevnih zadataka, smanjiti produktivnost na poslu i povećati mogućnost grešaka. Osobe koje ne spavaju dovoljno mogu postati društveno izolirane zbog smanjenog interesa za socijalne aktivnosti i mogućih konflikata sa obitelji, prijateljima, razdražljivosti, mora i puno toga. Prevedeno znači, moji dragi gledatelji, današnja emisija je vezana za sve vas, da shvatite da trebate naučiti zdravo, kvalitetno spavati. Jer je to jako bitno za vaše zdravlje. Kako god vi to misli, spavanje na prekide, spavanje 2-3 sata po noći je katastrofalno loše. Na mom kanalu danas već imate možda 100-200 video zapisa kako se prirodno i sigurno liječi sama nesanica. Potražite Mario Lab YouTube kanal, ukucajte na YouTube tražilicu nesanica Mario Lab i pronaćete more video zapisa kako se prirodno i sigurno liječi nesanica. Ona se nikad ne liječi sa kemijskim sintetskim lijekovima i neznanjem, nego sa zdravim načinom života i konzumiranjem prirodnih lijekova. Onda uklonimo lijepo nesanicu i imamo puno bolji, zdrav, produktivan život.
Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvo, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi, moji dragi gledatelji, kojima je dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje vas čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 200. Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta. I mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodni i siguran način.